slobodnog udarca za vodstvo Zrinjskog od 1:0 sada da ispratimo ovu Zrinjskog. Kuadio je ušao u igru umjesto Nemanje Bilbije, rekao sam već kako će trener Vinjaku je Miloš Dujković. Kuadio sada pokušao kombinacije sa Čovićem, bijaši igrač iz obale bijelokosti, zatim pokušava se izboriti za loptu Čolić, sta griješe nogometaši jedne i druge ekipe. Prvo na dijelu, zatim Danilović, Škorić ima priliku za udarac, pak Škorić na Dujkovića, na lijevoj strani je Erić. Ipak u zaleđu je Borisav Erić. Na Iguadio. Lipović pokuša kombinaciju tipu borca iz bosanskog Šamca. I žele igrači borca. Zrinjski vodi pogodcima Nemanje Bilbije, jednim pogodkom Daniela Stojanovića. Svi pogodci postignuti su u prvom dijelu. Bilbije od 35. i 42. minuti. Stojanović četiri akciju Žeravice. Žeravica za Filipovića. Filipović previše okljevo. Filipović lopta za Markajića. Markajić se odlučio sam šutirati. Imao je Milović. Milović prolazi kroz obranu Zrinjskog, nikoga ozbiljno ne napada, prolazi tu i Radeljića, Kuadio se vratio tu, zasmetao Daniloviću, još je lopta kod igrača, naravno neke igrače, nema najboljeg strelca, Ivana Delića, sigurno da ovo nije najbolja ekipa koju ima na raspolaganju. Dobro ubacivanje Kuadija za Stojanovića koji nije najbolje primirio loptu, sada lopta opet teraz za Vrkajića i 4-0, 60-4. Sa umrežu vratara domaće momčadi. Nikole Vasilja nije priznat ovaj pogodak za ekipu. Čolić, dosta prostora na desnoj strani za Kuadio koji je veoma brz i uspio stići tu loptu Kuadio. Nema potporu sada svojih suigrača Kuadio, mora se vratiti natrag lopta za Čolića. No, vratio se tu i Kuadio pomoći Čoliću, sam je Čolić dobio ovaj duel. Kuadio, on će ga prodora. Prevario je jednog igrača Borza, to je bio Danilović. Žeravica na lijevoj strani, dosta prostora ima Stojanović, tu je i Lučić koji ima priliku za ubačaj. Lučić prema Markajiću, Markajić u skoku, Markajić ne šutira iznad gola. Pehar za Kuadija, dolazi iz drugog plana i Čolić, Kuadio. Kuadio prevario tu jednog igrača Borca, zatim mu bježi lopta. Bio Malbašić, sada upravo u postavu Zrinjskog. Zrinjski ima veliki broj kvalitetnih igrača, sada se poskliznuo Vasilj, nesmetrena malo reakcija i Kuadija. Malbašić stiže tu loptu, novi ubačaj u Lušan Sterace. Filipović, lopta na lijevu stranu. Vučić je uspio baciti za Kuadija, Kuadio za Žeravice, Žeravica može šutirati, Žeravica i vrat. Žeravica za Kuadija, pokazao je u nekoliko navrata Kuadija koliko je brz i sada je krasno prevario svog čuvara Kuadija. Povratna lopta za Filipovića koji se nije odlučio za udarac. Filipović previše okljeva, no ima sreće u ovoj situaciji. Utakmica odvijela u prvih pola sata, nismo očekivali kako će Zrinjski ovako nadigrati i deklasirati ekipu Borca, no sve se važno desilo u pojedinim sustavima bio i od prve minute. Sada Kuadio griješi, njegova početnička pogreška. Ispravio je to Radeljić. Bogdanović za Filipović. Koji je brži od obrane Borca. Previše htio u ovoj situaciji Kuadio, uzima loptu Danilović. Jednim pogotkom, prije par minuta ga je zaustavio vratar Avdukić. Kuadio prema Markajiću koji je pokušao 83. minuta
Lijep pogodak Filipovića, kojega u posljednje vrijeme nema za Čolića. Jedan od posljednjih napada Zrinskog danas, Kuadio. Uz obočaj Kuadio. Kuadio se da ga blokira. Čolić predaje loptu za Filipovića. Filipović, lopta dolazi na kraju do Kuadio. Kuadio atakivno iz opeta šutira. Ganović ne uspija tu doći do lopte, ipak na kraju lopta za domaće nogometaše, Čolić prema Filipoviću.